Dragi brate u biskupstvu, braćo svećenici, draga braćo i sestre, moram priznati da sam ugodno obradovan i iznenađen videći vas u tolikom broju večeras u ovoj katedrali. Radujem se ovom susretu. Također gledam kako je to moj bivši tajnik organizirao liturgiju, pa me raduje da je ono što je iskusio u Sarajevskoj katedrali prenio i ovdje u Skoplje. Također na poseban način današnji dan bio je drag i lijep susret i sa svećenicima i časnim sestrama. Glavna nam je tema bila zajedništvo. A večeras želim uputiti vama ne svoju poruku, nego poruku riječi Božje. Vi znate da crkvena liturgijska godina traje do Odošašća i zadnjom nedeljom 34. kroz godinu završava jedna liturgijska godina, a Došašćem počinje druga. Međutim, kako ide godina kraju, crkva bira dijelove Svetog pisma da nas pripravi i nekako prisvijesti i na naš životni kraj i na onaj trenutak kada se valja pojaviti pred lice Božje. I zato je potrebno ovu riječ čuti, Božju riječ, ne samo ušima, nego čuti je i srcem. Prvo ću uzeti ovo evanđelje koje Isus govori o prispodobi. To znači na temelju tog primjera želi poučiti. I on priča o talentima. Kako jedan gospodar dijeli talente. Za naše pojmove talent je nekako daleko shvatiti. A evo tumače bibličari da je talenat bio nekako u vrijednosti 30 kg srebra. Toliko je vrijedio jedan talenat. Onda možete misliti što to znači 5 talenata, 5 puta 30. To je dakle velika svota bogatstva. Ili onaj 2, i onaj 1. Dakle, sam prispodoba gospodinova pokazuje da je zapravo gospodar dijelio prema sposobnosti. Koliko je ko sposoban. Mi smo ljudi i možda bi u sebi pomislili, pa kako to dijeli? Jednoma 5, drugome 2, a da ćemo samo 1. Možda bi u sebi pomalo i gunđali, a što nije jednako podijelio svima. Sam Isus tumači, svakome prema njegovoj sposobnosti. Svatko od nas dobio je onoliko darova Božji koliko može postići spasenje. Svi smo dobili dovoljno darova Božji. Mi smo tu riječ talenat upotrijebili u intelektualnom gledanju koliko ko ima intelektualne sposobnosti. Pa kažemo ono je talentiran dječak ili djevojčica ili nije talentiran. Znači, mi smo već to pretvorili u naš racionalni život koliko je ko sposoban intelektualno i to nazivamo talentiran. Dakle, osposobljen. Međutim, svatko je od nas dobio dovoljno Božjih darova da može postići spasenje. I to je možda vrlo važno shvatiti. Ali, što se događa? Netko je spreman surađivati, a netko nije. Vidimo, onaj koji je dobio 5, zaradio je novi 5. Onaj koji je dobio 2, zaradio druga 2. Onaj jedan, čak ga gospodar naziva zli slugo. Znao si što te čeka, pa što nisi to
uložio da kamate dobijem. Mi bi danas rekli da malo taj novac oplemeni, da ga malo zaradi. Međutim, ovdje nije gledanje kroz novčani prihod, nego kod odnos suradnje čovjeka s Bogom. Kako čovjek s Bogom surađuje? Sad ću sići pomalo u naš svakdanji život. Vi proživljavamo razna iskušenja, svatko na svoj način. I često puta znamo Bogu prigovoriti, a zašto si me pritisnuo tom mukom? Zašto baš mene? Toliki ih ima, zašto baš mene? Ne trebam ja tumačiti, vi to znate kako često puta iz našeg srca to iziđe. Onda uvijek patimo, pogotovo zadnje vrijeme slušam ne samo u Bosni i Hercegovini, već kud god prođemo. A težak život. A jadna majko ispada kao da evo, propadu smo. Pa nije lako. Treba iskreno reći. Ima puno muke, puno patnje. Međutim, ima jedna tajna. Što mi ne znamo uživati u onome što imamo. Uvijek patimo za onim što nemamo. I nesretni smo. Kaže narodna poslovica, nije bogat koje puno ima, nego je bogat koji je s malim zadovoljan. Kad je čovjek s malim zadovoljan, on već u srcu ima mir i zadovoljstvo. A ako je uvijek gladan u oči, a ne znam što ima, opet će biti nesretan. I ja ću onda ispričati jednu prispodobu, priču. Kažu na istoku da je jedan car svoje mudrace, pa ih pita što je u životu najgore. Onda dolaze mudraci pa kažu najgore je u životu biti bolestan. I kada gledamo u procjeni što najviše ljudi žele, to je zdravlje. Međutim, car zamisli se pa kaže, na šta? Nije najgore biti bolestan. Jer ja, kad sam bio bolestan, prepoznao ko me voli. Tad su ljudi pokazali ljubav prema meni. Tako da nije najgore biti bolestan. Onda drugi dođe, ja to smijem kazati jer imam malo godina, pa to smijem kazati. Drugi dođe kaže, najgore ostariti. Pa sve počne otkazivati, i noge, i glava, i ruke, sve počne otkazivati. Kaže, nije najgore ostariti. Da nije mog starog oca, ne bi ja znao ovako upravljati carstvom. Jer starost je mudrost. Onda tek treći dođe, kaže, car, imaš ti život. Ti si mi najmudrije odgovorio. Mi samo jedan život imamo. I zato je prevažno mudrost. Kako taj život proživjeti, a da ne bude promašen. Da ne bude uzaludan. Kroz godine moga pastoralnog rada, to sam posebno primijetio da je to stvarno najgore u životu. Kad čovjek treba zakoraciti na onaj svijet i ja ga opremam, ispovijedam i onda postavljam, a zašto sam ja živio? To je jedno pitanje koje svi mi trebamo odgovoriti. A zašto sam ja živio? Koji je smisao moga života? Zato Isus govori o ovim talentima. Imam Božje darove. Valja ih tako živjeti da s Bogom surađujem.
da Bog bude mi na prvom mjestu. Ako s Bogom surađujem, onda ću imati unutra u duši zadovoljstvo, a i društvo ću ispravljati. Jer mi moramo priznati, neka se niko ne uvrijedi, javno mnijenje, i bilo u zemljama našim, bilo u Evropi, postalo je bolesno. Javno mnijenje je razbolilo se, jer je iskrivilo vrednote. Nije više vrednota biti čovjek sa svojim dostojanstvom, nije više vrednota biti pošten, jer poštenje nije na cijeni, nego je na cijeni snalažljivost. Znate, u bivšem sustavu, kako se znalo govoriti, malo radi, malo ukradi, pa ćeš preživjeti. Nažalost, nije to prestalo. I danas to ima. Malo radi, malo ukradi, pa se živi. Međutim, čujte što Isus kaže. Slugo vjerni, bio sam i u malome vrijedan. Biti vjeran, biti pošten, to je čovjekovo dostojanstvo. I tu vrijedi da ne znam koliko imaš. Ako je u srcu praznina, čovjek je nesretan. A praznina je ako tamo Boga nema. I zato je važno da čovjek u svom životu otkrije taj smisao suradnje s Bogom. Da ovaj život ostvari. Nije mene slučajno Bog stvorio. Svakog je od nas Bog smišljeno stvorio. Dao mu zadatak, poslanje u svijetu. I mi moramo upravo u tome javnom mnijenju unijeti to što čini čovječanstvo boljim, čestitijim, radosnijim, vrijednijim. Malo ću spustati u bazu. Evo vi hodate ulicama, pa kad gledate ljude, kako izgledaju, nije to samo Skopje i Sarajevo, skoro isto. Kad toga gledam, ljudi su smrknuti, naoblačeni, nema one radosti da zrači jednim ljudskim, radosnim životom. Gdje je nestalo te radosti? Kaže Papa Franjo, ne dajte da vam ukradu nadu. Čovjek je izgubio nadu. I zato treba tu nadu vratiti, da čovjek shvati ljepotu živjeti kao čovjek, s Bogom surađivati, a ne može se s Bogom surađivati, a ne surađivati s čovjekom. Jer Bog je tako htio, da nas stvori kao socijalna bića, da Bog preko nas djeluje među ljudima. I zato želim ovom Isusovom prispodobom u nama probuditi da sami postanemo svjesni vrijednosti svog života. Ovo su vremena naša. Mi njih živimo. Drugih nema. U ovim vremenima valja živjeti i ostvariti se, da ne promašim život. Nije moj život samo u onome što potrošim, nego u onome što ja u srcu nosim. Kad umremo, šta ćemo ponijeti na onaj svijet? Ništa, sve ćemo ostati na ovom svijetu. Ništa ponijeti. Papa Franjo se jednom zgodom malo i narugao, kad još nijedan sprovod nisam vidio da za njim kamionom voze njegove stvari. Ništa nije odnio. Što ćemo ponijeti? Ono kako je srce bilo. Dobrote, vjerno, čestito, pošteno. To će biti najveća vrijednost kad se pojavimo pred licem Božijim. Zato neka nas ova riječ istinski hrabri. Ima život smisla ako s Bogom surađujem. Ima život smisla ako u srcu dobrotu nosim. Ima život smisla ako ja tu dobrotu među ljudima ostvarujem i činim da ovaj svijet bude bolji, jer ja želim biti bolji. U tom duhu
neka sve nas istinski Božja riječ oplemenjuje, ohrabruje i čini radosnima u ovom svagdanjem životu. Amen.